A u Marini Kaštela otvoreni su 12. Hrvatski dani male brodogradnje. Prvi sajam brodova u Europi organiziran u razdoblju nakon epidemije. Predstavilo se 60-ak izlagača, među kojima je 20 proizvođača brodova. Osnovna je svrha sajma predstavljanje hrvatskih proizvođača. Većina izloženih brodova zaplovila je zaljevom uoči otvaranja sajma. 17 metara dug Pearl Sea 60 proizvodi se u Križu kod Ivanić Grada. Najveća je to motorna jahta proizvedena u Hrvatskoj. Na sajmu se predstavlja novi, kraći model. Ovo je brod star 2 mjeseca. Brod je 40 stopa, znači to je negdje oko 12 metara. Ovo je brod sa totalno novom tehnologijom. Većina proizvoda izvozi se u Švicarsku, Italiju i Rusiju. Svoja plovila uglavnom izvozi Mladen Peharda, koji u Biogradu na moru zapošljava 16 ljudi. Predstavlja svoj taksi katamaran. Prvenstveno se bavimo razvojem novih plovila za turizam. Krenuli smo sa polupodmornicama, prije 2 godine smo napravili prvi prototip ovog taksi katamarana i eto, igramo se. Moto je sajma po mjeri čovjeka. Od početka prije 12 godina cilj je predstavljati domaće proizvođače, kojih je trenutačno 60-ak. Mislim da je to jedna grana koju Hrvatska itekako mora biti ponosna i itekako je mora pružiti potporu. Dakle, ova hrvatska mala brodogradnja koja je ove godine s nama, koja predstavlja 20 izlagača i proizvođača iz Republike Hrvatske, itekako žilava. U sklopu manifestacije održava se i sajam turističkih atrakcija. Električna hidrokrilna daska od lani se proizvodi u Splitu. Zaposlili smo nove ljude tako da smo povećali kapacitete za proizvodnju. Kao što tu možete vidjeti, imamo sad i nekakav novi model u odnosu na prošlu godinu, imamo nekakva, dosta smo unaprijedili dasku i u dizajnu i u elektronici. Ulaz na Hrvatske dane male brodogradnje je slobodan. Sajam je otvoren do utorka.